Lijepi pozdrav svima i dobrodošli u Srednju strukovnu školu Ruđera Boškovića Ljubuški. Zaista ova 2023. godina iznimno je važna za Srednju strukovnu školu Ruđera Boškovića jer smo krenuli s projektima energetske učinkovitosti, a prva u nizu je bila izmjena otvora u cjelokupnoj školi, što će imati veliki značaj za uštedu energije. Stvaraju se bolji uvjeti za rad. Izmjenom otvora ušli smo u novu školsku godinu, što je omogućilo učenicima i djelatnicima bolje uvjete rada i boravka, a cilj je cjelovita toplinska zaštita, izmjena krovišta zgrade, toplinska zaštita i izolacija zidova, čime ćemo dodatno uštedjeti na energiji. Nastavljamo s mjerama energetske učinkovitosti, koja se radi, kao što možete vidjeti, u sklopu projekta povećanja ulaganja u javne objekte sa niskom energijom ugljika u Bosni i Hercegovini, financiranog od strane Zelenog klimatskog fonda putem razvojnog programa UNDP-a Bosne i Hercegovine, a koje provodi Federalno ministarstvo prostornog uređenja. Počeli smo s radovima u siječnju mjesecu s izvođenjem radova u objektu spuštanje i izolacija stropova u učionicama. Ovih dana završavamo termoizolaciju vanjskih zidova. Slijedi termoizolacija tavanskog prostora, kosih i ravnih krovova, ugradnja termostatskih ventila, zamjena postojećeg kotla novim kotlom na pelet, zamjena dijela rasvjete. Nadamo se da ćemo u budućnosti još raditi dosta projekata, tako da bi mogli stvoriti bolju budućnost našim učenicima, našim djelatnicima. Zahvaljujem se svima onima koji su bili strpljivi dok su svi ovi radovi bili, tako da stvaramo bolje uvjete za život i rad. Nadamo se u budućnosti višim projektima, boljim projektima i nadamo se da ćemo biti prepoznati po svemu onom što radimo i činimo. Evo, za početak možete li se predstaviti? Josip Reko, Oker Invest Posušje, izvođači radova zajedno sa ZT Tehnozašta Mostar na implementaciji projekta energetske učinkovitosti Srednje strukovne škole Ruđer Bošković Ljuški. Možete li malo više reći o ovom projektu? A ovaj projekat se bazira preko Federalnog ministarstva prostornog uređenja. Oni su nami direktni investitori. Projekat ko projekat se radi po cijeloj Bosni i Hercegovini. U ovom slučaju radimo vanjsku obujmicu škole, fasada, termoizolacija krova, utopljavanje kosi i površina. Idemo sa termoizolacijom vanjskih zidova. Koristimo materijale od lokalnog proizvođača Rofix, a idemo sa termoizolacijom tavanskog prostora, kosi i ravnih krovova, hidroizolaciju dijela neprohodnog krova, a što se tiče strojarskih instalacija, imamo ugradnju termostatskih ventila, imamo zamjenu postojećih kotlova novim kotlovima na pelet, a zamjena dijela rasvjete, i to je to u ovom trenutku, i ostali neophodni radovi koji se trebaju izvoditi. Radove na ovom projektu smo krenuli u drugom mjesecu ove godine. Rok za izgradnju nam je 4 mjeseca, to je do sredine 6. mjeseca. A što se tiče fasaderskih radova, oni će biti gotovi kroz nekih 15 do 20 dana. Tu imamo zamjenu postojećih kotlova. Zbog grijne sezone oni kreću ovih dana i oni će biti gotovi do 6. mjeseca, to jest ugovorenog roka. Ovim putem se zahvaljivamo i ravnateljici Miloj Primorac, kao i svim djelatnicima škole, učenicima na strpljenju tokom izvođenja radova. Nadamo se da ih nismo puno ometali i zadovoljstvo nam je bilo sudjelovati na ovom projektu.